Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme apostoli se skupe oko Isusa i izvijeste ga o svemu što su činili i naučavali. I reče im Isus: hajdete i vi u osamu na samotno mjesto i otpočinite malo. Jer mnogo je svijeta dolazilo i odlazilo, pa nisu imali kada ni jesti. Otploviše dakle lađom na samotno mjesto u osamu. No kad su odlazili, mnogi ih vidješe i prepoznaše, te se pješice iz svih gradova strčaše onamo i pretekoše ih. Kad iziđe, vidje silan svijet i sažali mu se, jer bijahu kao ovce bez pastira, pa ih stane poučavati u mnogočemu. Hvaljeni si Marija, dragi prijatelji, dragi smokvaši, dragi gledatelji Laudato televizije, drago mi je da ste i ove subote s nama pod smokom. Razmatramo Božju riječ, a današnja Božja riječ nas nekako podsjeća da svatko od nas treba naći dostatan odmor kako bi u tom odmoru mogli se dostatno odmoriti i naći snagu za svakodnevne izazove i zadatke koje pred nas stavlja sam život, ali i zahtjev Evanđelja. Isus jako dobro razumije što znači biti umoran, što znači izgorjeti. Evo, popularno ovih dana slušati kako i brojni premijeri, ljudi koji na visokim pozicijama često i vrlo brzo lako izgore i jednostavno ne mogu se nositi sa razinom stresa i zadataka koje život stavlja ispred njih. Opet s druge strane, evo, vidimo da oni koji su opterećeni poslom, da ne mogu biti kreativni, da ne mogu obavljati svoje zadatke kako treba do kraja, jer često ih to opterećuje, evo, ta briga, pogotovo ako shvatimo u nekom trenutku da smo nezamjenjivi, da nas niko ne može zamijeniti u našem poslanju. Stoga, evo, Isus govori svojim apostolima da idu malo u osamu, da se odmore, da otpočinu. I tu se zaista pokazuje kao naš prijatelj i spasitelj, onaj koji je velikoga srca, kako bi mi mogli izvršiti naše svakodnevne zadatke. Mogli bismo reći da Isus ima suosjećajno srce koje seže do svih onih koji trebaju odmora. Zato nam Evanđelje i svjedoči o njemu da Isus često govori: evo, dođite k meni svi vi izmoreni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Biti u Božjoj blizini upravo to znači naći vremena za odmor, naći vremena za rast, evo, zajedno s njime, i onda kvalitetno, evo, moći obavljati svoje poslanje. Evo, zahvalni smo Spasitelju što misli na nas, što puno puta možemo se prepustiti njemu u njegove ruke i što u konačnici, evo, on upravlja ovaj svijet prema onim nebeskim radostima gdje nas uvijek podsjeća da već sada, evo, trebamo živjeti tako kako bi stekli ono nebesko. Pa evo, neka nam Božja riječ pomogne i danas da zaista, evo, imamo vremena prepustiti se Božjoj brizi, da u Božjoj brizi ćemo naći sigurnost za svakodnevni život, a ta sigurnost će nam pomoći da u svakom trenutku možemo vršiti onda i djela evangelizacije, ali sva ona dobra djela koja su nam potrebna za svakodnevni rast u vjeri, ali i rast drugih koji su s nama na putu života.